Danas je Trio Fantastico, pa im želim dobrodošlicu. Tri benda u jednoj emisiji, wow. Viruj mi dano, nije svog nje. Eto, ovi dvoje slavonske lole i najbolji hrvatski tamburaši sa mnom su od početka, od prvog snimanja. Želim ti sve, sve najbolje, bilo je lijepo biti tu, graj tebe. Pozdrav mojim dečkima iz Slavonija benda. Dečki, vrlo rado bi bila sad s vama tamo, ali nažalost, eto, mi smo Slavonci razbacani po cijeloj državi. Ne ostavljaj me, oči su ti grije, srce bijele. Kad su u pitanju obožavateljice i njihovi prijedlozi, kako ćete to pamtiti? Ma moramo. Bilo je dobro. Kako ćemo sad reći da nije bilo dobro? Čaj, a ti si imao štikle, ja? Ali još uvijek je bila mišlja od zene. To je taj moj problem. Imam svaki dan novu boju kose, da mi hladne suže iz oka poteku, da mi uspe za uvijek tvoje ime nose, i da ne osvaću žena za utjehu. Ja se veselim svakom našem susretu na bini i van njega. Jer ste isto tako dobri i podjednako uspješni za stolom. Hoće Lole obraditi u dance verziji, ne? E, pa to bi bilo sad, znaš, ja trebam sad napraviti takav hit tog dometa, kao što je sve ona meni, da onda Lole obrade. Sve je ona meni, dobro što ja znam, srce moje laže sebi, bolje kad sam sam. Moraš čekat da zine, ne možeš. Trebaš čekat da zine. Opa, Saša ima prvu. Moja duša večarska smiri se ne želi, a tijelo mi već umorno od duše se dijeli. Preferira li više crnke ili plavuše? Ona mu trenutno nije ni crnka ni plavuša. Ali ona, znaš, kao ja sam te prisilio. Srnka, tamne, okej, okay, to znaš sinovu. Statistika bar što tako. Teraj, teraj žestoko, kuća nam je daleko, neka cesta krivuda, široka je livada. U našoj kući gazda je? Okej, okay. Pozdrav mamama, jel? Visok oraj do neba. Jel mama muzikalna? Je, je. Uh-huh. A dobro, tako se i dogodila ta ljubav, vjerojatno, ne? Sunce moje, dušo moja, moj živote ljubavi. Nadam se da ste mi petku nešto donijeli za piti i za jesti. Rakice pogotovo. Budite mi dobri prema Ivi, nemojte da vas ja ganjam poslije. Jesi ti neke rakice dobila i to? Pa sad trenutno ne, ali inače ovaj razmjenimo mi tu koju raki, ono, Slavonci, kako to ide. Nesa želja, želja, da nešto učiniš, da barem dio svemira promjeni. Na drugu stranu. Desno, lijevo, desno, a baš jedno. Dobro. Ne, lijevo, desno. To je taj boy band.